Želimo da Hrvatska bude zemlja u kojoj se štiti život bolesne djece, zdrave djece, mladih, starih. Želimo zakon koji će štititi život od začeća do prirodne smrti. Poštujmo i štitimo život. Ako Bog nas ima je čača. Hodamo i za one majke koje u trenucima najveće životne krize nemaju podršku obitelji i okoline. Želimo konkretnu financijsku pomoć tim ženama, da im ne bude jedino rješenje u tom trenutku pobačaj, jer pobačaj nikad nije rješenje, niti za majku, niti za dijete, niti za oca. Ugasi vijesti, upali crtić, cijeli život bit će ljetni praznici, a cijeli svijet bit će veliki vrtić. Samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav. Otvořeno kapijuma se oče naša, evo mene i moj pajtaša. Što je više dilaš, samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav. to je više imaš, Samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav, samo daj mi ljubav. Inače sam po zanimanju liječnik, radim na odjelu za pedijatriju u Slavonskom Brodu i zato sam osjećam dužan, ajmo reći, brinuti se i za zdravlje nerođenih, bez obzira su oni bolesni ili zdravi. Osjećam se dužan ponuditi im život, a ne smrt. Znači ja sam ta majka koja prije 20 godina donijela jednu groznu odluku, misleći da je to jedino rješenje za moj tadašnji, pod navodnicima, problem. Pomozimo onim ženama koje se nalaze u takvoj situaciji suočene s tako strašnim odlukama. Pomozimo im svojim svjedočanstvom i budimo glas rođenih za život nerođenih. Postavili su nam preciznu dijagnozu, poznatija kao staklene kosti. Prve prognoze su bile da on neće preživjeti porod, a djeca koja imaju taj tip, ako i prežive porod, dožive najviše 12 mjeseci. Sad je Ante prvi razred osnovne škole, redovne, ima asistenta, ima super društvo, voli ići u školu, voli se družiti. I za kraj, evo, Antina rečenica da je život dar i ajmo ga prihvatiti i uživati u njemu.